Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za novu emisiju Gost dana. Ovog jutra bavit ćemo se kazališnim amaterima. A više o 12. festivalu kazališnih amatera reći će nam današnja naša gošća. Ona je Aleksandra Slačanin. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Pa kako ste jutros, moram to pitati. S obzirom da smo na radiju. Kao i ovaj dan, možemo reći proljetni, sunčano, baš je lijepo. Tako je i dobar osjećaj. Ne znam, mi nekako na radiju ovdje jako volimo taj petak. Radimo već nekoliko mjeseci na Odi petku, jer čekamo taj petak, ali znam jednog kolegu koji mi je rekao, znaš, petkom se gasi kemijska u 12 i baciš ju kroz prozor da slučajno ne bi našao tu kemijsku i laziš s posla. Pa evo, mi ćemo danas u jednom onako vedrom i veselom duhu najaviti ono što će se održati u nedjelju. Kao što sam ranije najavila, 12. festival karlovačkih kazališnih amatera Karlovačke županije održat će se u gradskom kazalištu Zorindom i to preko cijelog dana. Cijeli sadržaj je besplatan, ali vi ćete mi reći više o samom programu. Da, ovaj 12. na županijski festival kazališnih amatera je, dakle, ove nedjelje. Prva predstava je u 14 sati i to s onim najmlađima, dječji vrtić iz Ozlja, Zvončić iz Ozlja sa svojom predstavom. Oni su nam već gotovo pa stalni, svake godine dolaze. Nakon njih onda će svojom predstavom se predstaviti dramska sekcija doma Sveti Antun, znači za starije i nemoćne, i oni su standardno stalna ekipa koja se pojavljuje na našem festivalu. Potom nam dolaze iz Ogulina Kneja, oni su prvi puta ove godine, tako da vjerujem da će njihova predstava biti zaista vrhunska. Onda isto tako poznate babe iz Slunja, koje već su prošli i cijelu Hrvatsku sa svojim predstavama, svojih triju baba. Paurija, Dubravci, isto tako dobro znani publici koja prati ovaj festival, i Zadobarci naši, banda iz Kuda Zadobarje, koji su bili i predstavnici naše županije na državnom festivalu i to vrlo uspješno sa dvije predstave, dvije godine. I kao sedma predstava potpuno su nam novi, dolaze iz Krnjaka, Kut Kordune, to pa ću i ja prvi puta prilike ih vidjeti kako oni to rade i što rade. Moram priznati da je jako interesantno ovaj sami početak. Imate prvo najmlađe pa onda najstarije. To je bilo s namjerom ili? Pa dobro, ono, kad ih se slaže, malo je teže to posložiti, jer satnica se gleda, trajanje predstave, koliko im treba vremena za pripremu scene, pa onda za pospremiti iza sebe scenu da opet mogu sljedeća predstava se pripremiti. Pa tako nekako ispadne, ono, krećemo najmlađi pa najstariji, a i to je nekako ono popodnevno, da oni to svoje odrade, pa onda imaju zasluženi popodnevni odmor. Eto, tako je to ispadnjeno. S obzirom na 12 godina ovog festivala, što se je mijenjalo u samom konceptu? Je li bilo više sudionika, manje? Koliko je zapravo narastao sami ovaj festival? Pa interes zaista je. Jedno dvije godine mislim da smo čak imali dvodnevnu manifestaciju, znači nismo mogli sve predstave staviti u jedno poslijepodne, iako ova posljednja u nedjelju će u 21 sat početi, traje nekih 30 minuta. Tako da je, ono, znao je biti zaista veliki interes. Eto, ove godine nema gradskog kazališta Zorindom, njihovog dramskog studija, Draganić isto koji gotovo svake godine bio, nema ih. Tako da su oni još neki koji znaju biti, isto bi morali ići na dva dana. Nije, interes je veliki, ipak su to potpuno kazališni amateri, jel? Znači koji sve volonterski, totalno amaterski pripremaju scenu, cijeli tekst, režiju, kostimografiju, apsolutno sve, znači njihov entuzijazam je tu najbitniji. Radi li se tu o profesionalnim amaterima ili o potpunom amaterizmu? Baš su amateri, potpuno amateri, nema tu profesionalnih djelatnika koji njima pomažu, jer to i prema nekakvom pravilniku nije niti dozvoljeno. Uh-huh. Tako da to čisti amaterizam. Kako je uopće došlo da se napravi ovakav jedan festival u Karlovačkoj županiji?
Pa zato što prvenstveno naše kulturno-umjetnička društva znači njeguju taj nekakav pučki kazališni izričaj, pa eto, došlo se na tu ideju s obzirom da i postoji državni festival, pa onda uza sve smotre koje mi imamo županijske, tako jednostavno se pokazala potreba da se i oni pokažu svi u jednom danu na jednom mjestu, da publika vidi što i kako oni to radi, iako u sklopu svojih nekakvih cjelovečernih programa nastupa tijekom godine, oni pokazuju te svoje predstave, ali eto, ipak je ovo nekakav županijski nivo, znači u županiji da vidimo u godinu dana kako su se pripremili i što imaju za pokazati publici. Tko su članovi žirija? Selektorica dolazi ispred Hrvatskog sabora kulture, ove godine je Ozana Iveković, i ona će predložiti najuspješniju koja će onda ići na državni festival u svibnju u Vodicama. S obzirom na raspored koji imate, spomenuli ste ranije, dakle od 14, u 14 sati počinje prva predstava, u 21 sat posljedna, hoće li biti problema s obzirom da je to nedjelja? Pa neće, inače se sve naše smotre odvijaju nedjeljom, iznimka je smotra pjevačkih zborova i vokalnih grupa koju imamo subotu i nedjelju, zbog velikog broja sudionika. Ne bi trebalo, ovo nedjelja poslje podne, zašto ne otići malo u kazalište? Ne, mislim samo ovo na 21 sat, ono da nije pa dobro. Pa dobro, joj, nema veze. Ne rade svi rano ujutro. Dobro, idemo na kratku pauzu. Kad duga... Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana, Aleksandra Slačanin još uvijek preko puta mene. Htjela bih zapravo pitati jedno onako pitanje koje mi se čini zanimljivo. Postoji li taj natjecateljski duh između svih ovih grupa koje se predstavljaju na evo, 12. festivalu kazališnih amatera? Pa dobro, ovo nije baš ono klasično natjecanje, znači ne određuje se ni prvo, ni drugo, ni treće mjesto, samo najuspješniji prema preporuci selektora, selektorice ove godine ide na državni, ali normalno da je među njima sigurno da oni jedni druge gledaju i uspoređuju ono, je li smo mi bolji, hoćemo biti bolji ako su iza tih i tako dalje, i da se naravno svi trude pokazati u najboljem svjetlu sve ono što su pripremili, ali kažem, to su amateri, tako da tu ima bezbroj situacija na sceni gdje moraju improvizirati, i u stvari to mi je nekako i najdraže vidjeti kad se osjeti da je, dobro, možda publika ne skuže baš svi, ali ja obično gledam sve te scene onako sa strane, iza njih, je tako da već mogu vidjeti i reakcije drugih kad nastane smijeh, i onda vidiš da je tu sad nešto, neko je krivo nešto rekao i moraju se nadopuniti, ali sjajno to oni rade, zaista ono, profesionalno. Znači, spretni su kod tih. Jesu, pogotovo Slunjani, Dubravci, Zadobar, i oni već imaju godine iskustva na daskama, tako da se oni jako dobro snalaze. Ove predstave će prvi puta izvesti na ovom festivalu ili su ih već izvodili u svojim gradovima negdje? Je li na ovom festivalu neke će biti prvi puta, neki su vjerojatno već i pokazani u svojim mjestima, tako da su možda neki malo bolje uigrani, jel? Vidjet ćemo, ne znači ako su već i negdje prikazali da će to biti sad stvarno u najboljem izdanju i u nedjelju, vidjet ćemo. S obzirom da se radi ovakav jedan festival, kome je namijenjen, koja je to zapravo publika koja si može evo doći, sjesti u jedno ovako impozantno gradsko kazalište kao što je Zorin dom i odgledati neki od programa koji im odgovaraju? Pa prije svega je to publika koja, dakle, voli kazalište, voli kazališne predstave, radili je profesionalci ili amateri, a to je jedna standardna publika karlovačka koja će, velim, pogledati, pogotovo besplatno je zaista ulaz za sve naše predstave kao i za sve naše županijske smotre gdje god se održavaju. Tako da sigurno da će biti ono, ljudi koji redovito zalaze u kazalište, koji će nedjelju poslije podne ili večer odlučiti nakon šetnje ili prije šetnje po našim parkovima i ulicama našeg lijepog grada
i nekih pola sata izvoditi pogledati neku od predstava. Rekli ste pola sata, otprilike u prosjeku koliko traju te predstave? Pa imamo po 20 minuta, čak i 15, evo Zadobar je, dolazi s predstavom od 15 minuta. To je kao skeć. Pa, da, neka alternativa. 60 minuta su Babe i Slunja i Paurija Dubravci, eto oni su najduže, ovi su tako, znači po 20 minuta. Uh-huh. A što kaže, jel postoji nekakav pravilnik kako bi trebale izgledati te predstave upravo za ovakav festival kazališnih amatera? Općenito na državnoj razini, što treba sačinjavati, koliko treba biti, koliko treba trajati? Pa nema ograničenja o trajanju. Dobro, naravno da je poželjno da ne traje predstava 3 sata, jel? Može se ono čak i skratiti, ono najbitnije, pa eventualno za državni festival, da, znači da se u punoj satnici prikaže, ali nije baš da točno određu, pogotovo na županijski festival, da mora biti ili 10 ili 60 minuta. To je njihovo kako si oni pripremaju, ali mislim da mi je sasvim dovoljno 20 minuta. Uh-huh. Da trebate izabrati jednu predstavu, koja bi to predstava bila, koju biste došli pogledati? Ne znam, ja ću ih vidjeti sve. A ne znam, ne bih htjela vaši ovako govoriti, s obzirom da smo ipak organizator, okay, ne ja ću reći, se favorizirati. Ja ću reći onda, evo, to vi možete. Dramska skupina Babe Slunj u 17:30, evo to mi se čini kao nešto što bih ja izdvojila, iako ne kažem da nisu sve ostale predstave dobre i sigurna sam da jesu, ali za vas koji ne možete izdvojiti cijelo popodne i dio večeri za predstave, mislim, evo, da jedna preporuka je dobro došla. Gdje ljudi mogu saznati sami program, znači kad sve počinje, i informirati se ono ukratko o samim predstavama? Pa mi kao organizator, znači gradska i županijska zajednica, odradimo dio promidžbe na način netako s ovakove radijske emisije. Leci će biti, mislim da već i jesu u distribuciji, i na Facebook stranici i gradske i županijske zajednice, tako da se može vidjeti točno satnica kad i koja predstava. Uh-huh. Imate kakve plakate negdje po gradu? Ne, plakate ne, samo će biti letci. Dobro, a letke možemo podići gdje? Biće podijeljeni. A podijeljeni će biti, dobro. Okay. Znači, za brisač na auto? Pa vjerojatno. S obzirom da je to županijska zajednica za taj dio zadužena, tako da... Ok, dobro, moram pitati. Evo, na kraju ovog drugog dijela emisije... nekoliko različitih smotri će se održavati, dolaze i neki drugi mjeseci kada će biti još nekih nastavaka priče, pa evo ukratko samo prije trećeg dijela, na koji način, odnosno kada će se što događati, u kojim mjesecima? Evo dakle, ovo je sada prva naša manifestacija, onda imamo 31. znači posljednji dan u ovom mjesecu su plesni ansambli, 7. travnja smotra dječjeg folklora, 12. svibnja smotra puhača, 26. svibnja smotra tamburaša i u lipnju imamo 2 dana, 8. i 9. lipnja, pjevačke zborove i vokalne grupe. Wow, dobro, ajmo na pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, Aleksandra Slačanin preko puta mene. Saznali smo sve što se praktički događa do početka ljeta, od početka proljeća do početka ljeta. Koju biste smotru zapravo izdvojili kao najpopularniju, ajmo tako reći? Ha joj, najpopularnije. Naravno da mi želimo kao organizatori da su nam sve smotre popularne i svaka smotra ima svoju publiku koja dolazi pogledati i podržati i tako. Pa mislim da su ove folklorne smotre nekako najpopularnije i najviše publike privuku, najviše ima zainteresirane za pogledati. To je ipak tradicionalna nošnja, pjevanje, plesanje, tako da... Eto, nekako su najposjećeniji, možemo reći. Je i dječja smotra, smotra dječjeg folklora, isto tako ispunimo dom Zrinski, bez problema. Dječji folkloraši, najslađi su, najljepši, jel? Pa dobro, i pjevački zborovi i vokalne grupe, s obzirom na veliki broj izvođača, mm-hmm. i 2 dana, tako da... Možemo reći da je to dosta popularno, velim. Pala nam je možda malo smotra tamburaških orkestara, problem je izvođača tamburaša, problem je znači zadržati, oformiti orkestar,
pa tako tu možda malo imamo problema, ali dobro. Sve te smotre zapravo već funkcioniraju dugi niz godina. Ako pogledamo Zoakd Karlovac, odakle nam vi dolazite, koliko udruga uopće imate koji se bave različitim stvarima u kulturi? Naše Šilanice, 34 ih je sada i to je nekih 1500 ljudi sve zajedno, znači različiti područje, folklor, sviranje tamburaši, zborsko pjevanje, vokalne grupe, kazalištarci, zaista tu imamo široku lepezu, naravno i plesni ansambli, znači ovaj dio urbane kulture, suvremenog plesa. Puno je to, 70 godina postojanja gradske zajednice, sada je zaista najveći broj udruga članica, počelo je sa 4-5 koje su u stvari osnivači gradske zajednice, tako da i ove brojke održavanja tih smotri govore koja je to tradicija organizacije smotri, recimo tamburaši 54. i pjevački zbor 54. znači u nastajanjem naše Hrvatske samo smo se nadovezali na te brojke koje su se održavale u bivšoj državi i to su bile i daleko veće, obimnije smotre regionalne, znači iz svih dijelova tadašnje Jugoslavije su dolazili, to recimo smotre folklora su trajale 2-3 dana i na nekoliko mjesta u sportskoj dorani se održavale, tako da se ipak ta tradicija toga nastavila, ali eto sad se zovu tako kako se zovu smotre i Karlovačke županije. Spomenuli ste sada da ih je najviše, najviše udruga do sada, pa je li to previše za jedan grad kao što je Karlovac? Pa nije previše, naravno da nije. U svakom slučaju pohvalno je da ljudi se bave kulturnim amaterizmom u kojem god području djelovanja. Možda za grad, sam grad financijski je puno udruga. To je samo u našoj gradskoj zajednici. No? Mm-hmm. A naravno ima puno još udruga na području grada koje nisu u našem članstvu. Tako da, eto, svi trpe, jer nikada dovoljno financijske podrške da bi mogli kvalitetno raditi i ostvariti svoje želje, ciljeve. Govorim općenito o svim udrugama, ne samo našim. Iako mi možemo reći da nas zaista grad koliko je god u mogućnosti nas podržava i financijski prati, mi se samo nadamo da će biti još i bolje. Lijepo je ono što ste rekli na početku emisije, kako se evo konkretno, zbog čega smo se mi danas našli ovdje, je 12. Festival kazališnih amatera. Spomenuli ste kako se radi o amaterizmu, o velikoj volji, o volonterizmu, o zapravo očuvanje kulturne baštine i opće očuvanje kulture i promicanje kulture od strane različitih ljudi, različitih generacija, različitih zanimanja iz različitih dijelova, konkretno ako govorimo o festivalu sada, različitih dijelova naše županije. Pa zapravo zar nije lijepo vidjeti kad evo u nedjelju dođeš u kazalište, te različite nekakve i dijalekte, kako ljudi govore i različite kulture s kojima možda neki nisu upoznati. Jel? Ja nisam dugo u Karlovcu pa ne znam evo kako funkcionira jedan Slunj, kako funkcionira Ogulin. Iz moje perspektive meni se to čini kao nešto jako zanimljivo. Evo ne znam, možete me nadograditi, nadopuniti. Pa eto, znači, ako privodimo kraju naše današnje druženje, pa ćemo završiti kako smo i započeli. Još jednom, to su stvarno velike pohvale svim tim ljudima, entuzijastima koji sa malim sredstvima, ali s velikim srcem rade to što rade. Od pjevanja i plesanja, slikanja, sviranja, jer oni čuvaju kulturu Hrvatske. Nije to samo, ne znam, kultura Karlovca, nekog karlovačkog kraja, sela u našoj županiji, to je hrvatska kultura koja je prebogata, toliko različitosti u dijalektu, u izvođenju i pjesama i plesova i sviranja, i to je naše najveće bogatstvo, da zadržimo taj identitet naroda u ovom dijelu Europe. Ja stalno govorim da multikultura
jednako nekultura. Ne, ne smije se dozvoliti da Hrvati svoju bogatu kulturu izgube. Radi li se to o nekakvoj tradicionalnoj ili novijeg datuma, u svakom slučaju kultura zaslužuje punu podršku. Ja ću samo reći, recite kulturi da. I reći ću da 12. festival kazališnih amatera Karlovačke županije održat će se, dakle, u ovu nedjelju, 17. ožujka, u Gradskom kazalištu Zorindom, i to s početkom u 14 sati. Aleksandra, bili ste sjajan gost, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama na pozivu. I can keep you happy.